Preto ovaj čas učini svetim. Ja ću ti u tome pomoći koliko znam, a znam da ništa sveto bez tebe ne može biti. Sve što mi je radost u ovaj čas, učini radosnim. Ja ću ti u tome pomoći, skinut ću negve s usta koliko znam, a znam da bez tebe ništa radosno ne može biti. Sve što nije svjetlo u ovaj čas učini svjetlo. Ja ću ti u tome pomoći. Gvardijana Ivana Kramara. Ovu književnu večer organiziramo u povodu 21. marta, Svjetskog dana poezije, u suradnji sa Hrvatskim kulturnim društvom Napredak, a autori, kao što sam rekao na početku, ove nesvakidašnje zbirke poezije su istaknuti hrvatski književnik i akademik Luko Paljetak i gvardijan samostana Svetog Vlaha u Konavlama, fra Ivan Kramar, i molim vas da ih pozdravite jednim velikom aplauzom. Skrije se u grane čempresa i čeka jutro. Nemirno je more moje, kao stranac u krvi, kao vjetar u krošnji masline, gdje berem samo crne, da me sjećaju na tvoje oči. Zemlja se smiruje, obija se kišu, smirit ću se i ja u dlanovima tvojim. Koga to gledam kada gledam? Tko me voli? Čija je ruka, ruka kad naiđe na neko ugodno mjesto? Koga boli kad mene boli? Tko mi je tako blizu, a tako je daleko, onda kad treba biti još bliže? Kada gubim, tko je taj koji gubi? Tko je taj koji mrzi? Kada se slačim, čije to tijelo je što sljubim s njime se? Živam kada s njim dijeliti ono čime nas upravo prvi stih takne, a to je dar. I taj dar, evo večeras, želimo podijeliti s vama. Gledam te. Od kapke skrivaš svu samoću cvaznje mladih lilja. U tebi se rađa bol, a iz nje plave perunike. Gledam te, usne su ti vjetar. Smire se tek u mojoj kosi. Sad mi je jasno zašto vjerujem da su tvoje perunike tamna misa u moga srca. Da su ljiljani tvoja nevina vjera u mene, kakav jesam, a jesam stanovnik tvoje samoće. Naplati mi stanarinu. Voliti će me, a ti kažeš, ne boj se, skrila sam ih pod kape, kapke očiju svojih. Dok te gledam, ne dam da usahneš. Zoblju ptice kape kiše. Odnijeće ih u zagrljaj suncu. Ti mi kažeš, ne boj se. Sačuvala sam ih za nas, skrila u krošnju lovora, u latice ruža. Osobnju li ptice kapi kiše iz tvojih očiju, bit ću pustinja. U proljeću ćeš brati jaglace, ja bit ću potok, potok mlad. Zapiši me na tipke glasovira, svaki put bit ću nova melodija za tebe. Tango u duši, hromi plesač tvoj. Vrelu krv led hladi, zapiši me manj. Opićeš se. Zapiši me u maglu, kad sve razjasni se,
nećeš me više naći. Da more izbriše, ti ga zapiši opet. Upiši me na kožu, bit ću ti trn koji te brani od mora i soli. Zapiši moje ime u pjesak, kad ti procuri kroz prste neko ostane njegov tranak. Zapiši moje ime da priljesak ti bude, nosi kao kobrata. More je tvoje i pjesak je tvoj. Zapiši svoje ime, kaže izbriši more. Ime na pjesmu. Hvala. A dan treći, samo je duh posvećen bio, pa smo tijelo poslali kamo hoće otići. Nije htjelo napustiti nas. Zašto ne bi se moglo reći? Duh u nama se dugo igrao s nama žmurke. Bio je oblak, lopta, lopata, mačak, mačka. Bio je vjetar koji travi lovi šturke. Sva sunca i sve zvijezde skrili smo u maslačak. Tri puna dana smo se ljubili. Zato onog četvrtog nismo zbilja nimalo razumjeli baš jasno. I da se moglo nismo.